Zbog širenja pandemije koronavirusa iz dana u dan na nacionalnoj razini donose se brojne odluke. Tako je Vlada Republike Hrvatske na jučer održanoj 221. sjednici odlučila do daljnjeg zatvoriti međunarodne granične prijelaze u pomorskom prometu. Odlučeno da se s 1.4. zatvara stalni granični prijelaz na području grada Korčule te dva granična prijelaza koja su dakle sezonskog karaktera, to je Vela Luka i Cavtat i dakle do daljnjega se oni neće otvoriti. Zatvara se i stalni prijelaz Ubli na otoku Lastovu. U obrazloženju ovakve odluke iz vlade su istaknuli kako je mjera privremena, ali nužna u aktualnoj situaciji, a sve zbog zaštite života i zdravlja pučanstva Republike Hrvatske. I Županijske lučke uprave Korčula, pod čijom nadležnošću je jedan od navedenih prijelaza, poručuju kako je ovakva odluka svakako očekivana, te kako će se oni zasigurno svih odluka s nacionalne razine pridržavati.